Dobar dan. Bez vode nema života. Porazno je da u svijetu više od milijardu ljudi nema pristup dovoljnoj količini pitke vode. S druge strane, Hrvatska je treća u Europi po njezinu bogatstvu. Upravo će se utjecajem vode na zdravlje ljudi i otkrivanjem potencijalnih rizika uz primjenu novih tehnologija kod nas baviti projekt WaterQ. Niz je čimbenika koji negativno utječu na kvalitetu i zdravstvenu ispravnost vode, odnosno njezinu sigurnost. Među ostalim to su neregulirana industrijska ispuštanja, neprimjerena poljoprivredna praksa, onečišćenja plastičnom ambalažom, poplave, ali i klimatske promjene. I sam promet povezan je s meteorološkim utjecajima. Zato što i recimo neki kontaminanti koji se oslobađaju u zrak zbog prirodnog ciklusa i kruženja završe na koncu i u vodi s obzirom na povezanost sustava. Tako da u skladu sa nekakvim principima održivog razvoja, nove tehnologije i kontrola okoliša je vrlo važna u osiguranju zdravstvene ispravnosti, to je sigurnosti vode za ljudsku potrošnju. Dodaje da mikrobiološka onečišćenost vode, primjerice bakterijama, može izazvati kratkotrajne probavne teškoće ili one vezane za dišni sustav. Različiti kemijski kontaminanti u vodi mogu pridonijeti razvoju kroničnih bolesti poput kardiovaskularnih i dijabetesa. Prema javno dostupnim podacima, 2. travnja od 50 uzoraka vode iz vodocrpilišta i mreže u Slavonskom Brodu, dostavljenih Nastavnom zavodu za javno zdravstvo, u jednom je koncentracija ugljikovodika bila iznad najviše dopuštene od 50 mikrograma po litri. Poznato je da je u Slavonskom Brodu i okolnim općinama oko 90.000 stanovnika bez pitke vode bilo od 30. ožujka do 9. travnja. Kontrola vode za ljudsku potrošnju iz javnih vodoopskrbnih sustava zakonska je obaveza. Na području cijele Republike Hrvatske nadležni zavodi za javno zdravstvo provode kontrolu u obliku monitoringa. Točno su određene točke na kojima se uzorci uzorkuju s obzirom da je nemoguće uzorkovati baš svaku slavinu u kućanstvu. Isto tako određen je i broj uzoraka koji se na godišnjoj razini mora uzorkovati. Prošle je godine, primjerice, u Zagrebu ispitano 1399 uzoraka iz centralnog javnog vodoopskrbnog sustava. Zbog onečišćenja instalacija jednog objekta, 21 uzorak nije bio u skladu s pravilnikom prema kojem se, kao i prema zakonu o vodi za ljudsku potrošnju, provodi monitoring. U skladu sa novim tehnologijama i novim vrstama zapravo procesa proizvodnje zagađenja, vrlo je veliki izazov ukombinirati sve moguće parametre koje treba pratiti i pravilno interpretirati mogući utjecaj na zdravlje. Upravo zato je potkraj prošle godine Ericsson Nikola Tesla u suradnji s Fakultetom elektrotehnike i računarstva u Zagrebu pokrenuo projekt WaterQ. Cilj je dokazati primjenjivost tehnologije interneta stvari, odnosno povezivanja stvari, ljudi i svih živih bića u području zaštite okoliša. Taj interni projekt je kasnije prerastao u takozvani triple helix poslovni model, odnosno triple helix konzorci, koji uključuje suradnju industrije, znanosti i državnih institucija, a sve sa ciljem razvoja digitalnih alata koji će služiti i pomoć u procjeni rizika i u procjeni sigurnosti vode te utjecaja vode na ljudsko zdravlje. U siječnju su se konzorciju priključili Nastavni zavod za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar i inovativna tvrtka Friva, skraćeno od Free Water. Naša uloga je primjena tehnologija telekomunikacijskih mreža pete generacije, tehnologija interneta stvari, a sa ciljem prikupljanja obrade podataka koje opisuju stanje okoliša, u ovom konkretnom slučaju vode, i na kraju prezentiranja tih rezultata kako prema javnosti, zainteresiranim građanima, ali tako i prema znanosti, stručnjacima koji se bave zaštitom vode, kako bi mogli donositi bolje informiranije odluke. A stručnjaci iz Nastavnog zavoda definirat će parametre koji se automatski prikupljaju. To su pH, zamućenost vode, temperatura i elektrovodljivost. Definirat će i algoritme i načine obrade podataka na Ericssonovoj platformi e-okoliš. Rezultati će se tumačiti na temelju obrade velikog broja podataka i vizualizacije. Jer kad imate veliki broj mjerenja, pa je to jasno i vizualno prihvatljivo s različitim dionicima prikazano na kartografskom prikazu, pa imate još onda i vremensku mogućnost praćenja kroz vrijeme kako se neki parametar temperature, mutnoće na određenoj lokaciji kretao, vi lakše donosite odluku.
Naime, građani će lakše zaključiti je li voda pogodna za piće, a znanstvene i stručne institucije zbog vizualno boljeg prikaza parametara lakše će odlučiti da se smanji postojeći rizik umjesto da se proučavaju gomile papira. Vrlo je važno da u razvoju nove tehnologije praćenja nekih parametara iste te parametre usporedimo sa metodama koje se provode u laboratoriju. Uloga Fakulteta elektrotehnike i računarstva je bila izrada prototipa za mjerenje kvalitete vode. To je zapravo uključivalo kompletno definiranje i istraživanje i projektiranje cijelih senzora koji se nalaze na tom uređaju, projektiranje kutije, izrada PCB-a, odnosno pločice na kojoj su elektroničke komponente, softvera koje se nalazi na toj pločici, softvera koje se nalazi na mobitelu i na kraju povezivanje svega toga skupa zajedno. Prototip se sastoji od tri ključna dijela. Prvi dio su senzori kojima mjerimo providnost, temperaturu, vodljivost i pH vrijednost. U drugom dijelu imamo tiskanu pločicu koja je dizajnirana za prilagodbu tih signala i modul koji nam omogućuje bežičnu komunikaciju. Uređaj je baterijski napajan i niske je potrošnje, te nam omogućuje slanje izmjerenih podataka na cloud online. Naime, tim bi prijenosnim senzorom svaki građanin u određenom trenutku mogao izmeriti određene fizikalne parametre vezane za sigurnost vode. U osmišljavanju tog prototipa uz voditelja tima Tepića i studenta Kovačevića sudjelovali su i studenti Marko Matijašić i Hrvoje Butina. Već smo spomenuli da je dio konzorcija WaterQ inovativna tvrtka Friva koja je osmislila mobilnu i internetsku aplikaciju koje pokazuju najbliži izvor besplatne pitke vode. Vrlo je važno prvo, po našem mišljenju, locirati izvore vode i onda ih kako god je to moguće zaštititi. Naš posao u ovoj fazi je mapirati, odnosno sakupiti informacije o prisutnosti izvora. Gdje su izvori prisutni? Svaki korisnik aplikacije može se i registrirati kako bi dodao novi izvor pitke vode, prirodni ili javnu gradsku česmu, a može prijaviti i ako je neki onečišćen. Aplikacija je besplatna i dostupna svima na iOS, Android i web platformi. Već je mapirano više od 2200 izvora diljem svijeta, a u Zagrebu primjerice njih stotinjak. Osim aplikacije, ta je tvrtka proizvela i staklenu bocu za konzumaciju vode. Startup Friva je osnovana prije 2 godine, bavi se analogno-digitalnom platformom koju čini boca i aplikacija. Boca je 100% ekološki proizvod. Naime, diljem svijeta svake se minute proda 1 milijun plastičnih boca. Većina ih završi u okolišu, tlu i oceanima. I golem su problem. Ovom staklenom bocom pridonijet će se smanjenju tog negativnog utjecaja plastične ambalaže. I ne samo to. A ideja nam je u boci implementirati senzore tako da putem interneta, putem mobilne komunikacije se šalje u laboratorije javnog zdravstva, u našem konkretnom slučaju sada u ovom konzorciju to je Štampar. Ne? I Štampar zapravo šalje povratnu informaciju, on očita te osnovne parametre i vi zapravo možete vidjeti da li ta voda tendira ka korisnosti, odnosno pitkosti ili ne. Na Svjetski dan voda 22. ožujka završila je prva faza projekta WaterQ. Članovi konzorcija planiraju ga prijaviti za novac iz europskih fondova, a sve kako bi se do kraja razvio ovaj tehnološki koncept i dokazala njegova primjenjivost u stvarnom svijetu, javnom zdravstvu, industriji i institucijama koje se bave zaštitom okoliša.